Ćao, danas svima, danas tutorial ću vam pokazati kako da stavite zapravo sliku na stat meni kao što je kod mene, ova. A ja hoću staviti malo kao da je što je kod mene. Znači kao prva širina puta dužina moraju da budu ista slike da bi se vidjela slika preko cijelog onoga. Idete sad, idete tu, idete slikicu kao, ili možete control panel pa user icons. Change your picture, browse for more picture i log, idete open. I sad, se popunila slikica. E sad, zašto sam rekao da dužina, širina puta dužina moraju da budu iste? Zato što ako bi bilo, na primjer, 900 puta 110, onda ova kockica se ne bi popunila, a ovo bi ovako, da. A ovo ako bi stavili širinu puta dužina ista, onda bi bilo, da. I to bi bilo to za ovaj tutorial, hvala vam što ste gledali moj tutorial i vidim se.